Lovačko društvo Krapina slavi 110 godina postojanja. Zapravo jako lijepa obljetnica. Ja moram priznati da puno naših udruga je starije od 100 godina, i od vatrogasaca i od nogometnog kluba, naravno tu je i Crveni križ, ali i Lovačko društvo i niz drugih. I moram priznati da su to udruge koje su u ono vrijeme, zlatno vrijeme Krapine osnovane, i osnovali su ih tada viđeni ljudi u Krapini koji su uistinu vidjelo se živjeli za taj grad, i drago mi je da obilježavamo tako velike i značajne obljetnice. Lovačko društvo je svakako neizostavan dio društvenog života ovdje u gradu Krapini. Možemo reći, evo, i sa planinarskim društvom koje je isto starije od 100 godina, dakle, nekako brinu o prirodi, o onome što se događa u prirodi, i često ljudi lovce poistovjećuju isključivo sa lovom, no međutim svi znamo da to nije tako i da se oni uistinu brinu i o prihrani divljači, o ekologiji, o ulaganju u našu, u zelenu Krapinu. I moram priznati da sam uistinu ponosan kao gradonačelnik na lovačko društvo. Drago mi je što ima, evo, još uvijek entuzijasta koji vode u to društvo, koji rade u tom društvu, koji su članovi tog društva, jer u današnje ubrzano vrijeme ono što ljudima je najvrijednije i najdragocjenije, to je njihovo slobodno vrijeme. I kad netko ulaže svoje slobodno vrijeme, a znamo da ovakvim udrugama niko se ne može obogatiti, niko ne može zaraditi, nego ljudi daju još i svoj novac, svoj trud, svoje zalaganje, ili još jedan put ponavljam, i ono što je najvrijednije, svoje slobodno vrijeme. Dakle, onda im na tome treba reći jedno veliko hvala, čestitati im na svemu što rade za svoje društvo, za naš grad, za zajednicu, i to je uistinu ono što smatram da je danas najvrijednije. Lovačko društvo Krapina slavi 110 godina. Koliko zapravo ima članova? Možda malo o povijesti prvo. Pa evo, 110 godina trajemo, to je danas obljetnica toga. Članova brojimo 63 ukupno, 60 imamo matičnih članova, 3 su pridružena koje imaju svoje matično društvo. Imamo jednu lovkinju na koju smo ponosni. Inače, samo lovačko društvo, gdje ima svoja lovišta? Je li to samo na području grada Krapine ili i šire? Lovačko društvo Krapina ima lovište samo na području grada Krapine, odnosno Krapinsko-zagorske županije. Gdje se nalazi, koliko je veliko, kakva divljač je? Divljač imamo, znači, divlju svinju, srna, zec, imamo jelena, smo vidjeli, znači nismo ga upucali, ali smo ga vidjeli, tako da imamo ga. Naravno, lovci žive u društvu životinje. Kakav je odnos s ljudima koji imaju poljoprivredu, koji uzgajaju razno usjeve, a životinje rade štetu? Pa dobro, sad imamo nešto štete, ima što divljač radi, to pokušamo sanirati, odnosno dogovorimo sa ljudima da vratimo, znači, ili u novcu, ili u naravi, ili u nečemu, znači da ljude obeštetimo, a da imamo opet dobar odnos sa ljudima, jer to su njihova zemljišta po kojim mi moramo proći, i to, tako da nastojimo da imamo odnos u redu. Vi ste jedan od najstarijih lovaca, zapravo ste više od polovice, kako društvo postoji, ste u članstvu. Da, ja sam u članstvu od 67. godine. Upisao sam se za stažiranje, 2 godine sam stažiral, onda sam 69. položio ispit, odnosno član Lovačkog društva Krapina. Kakvi su inače, spomenuli ste stažiranje, znamo da tu postoje neki običaji kad se prima u lovca, kakvi su ti običaji? Običaji su, nekad je bilo da si mora se upisati u stažiste. Ja sam stažirao 2 godine, jer je onda bil općinski savez, nije bilo županijskog saveza, i kad se je prikupilo ti stažiste malo više, onda su se organizirale komisije koje je održavala ispite. Na tim ispitima, onda kad smo položili ispite, onda smo se uključili u Lovački savez Hrvatske, i odnosno onda nije bilo županijskog saveza, bilo je općinski savez. Preko općinskog saveza smo se onda uključili kasnije u Lovački savez Hrvatske. Inače, kod samog prvog lova, kako je to izgledalo? Sad ću objasniti
prvi lov kad smo išli, kad smo položili ispite, išli smo u lov. Kad si upuca prvu divljač, kad je ostrelio, onda su bile krštenja. To krštenje, svi smo se plašili, mladi smo se plašili tog krštenja, jer onda su sa batinom tukli po guzici. To je jako bilo bolno, onda su samo svi gledali koji ih tuče kod tog krštenja. I to je bilo za svaku divljač koji se prvi ostrelio, obavezno krštenje. Inače, kad se tiče samih vaših uspomena, koji vam je najtrofej koji ste ulovili da vam je ostalo u sjećanju? Najljepši trofej mi je bil vepar kojega sam ostrelio u rogacu kao gost. I kad se je koturao po šumi, pukla mu je kljuva. Nažalost, trofeja nije bilo za ocjenjivanje. To mi je bil najdraži trofej u Sloveniji. Inače, kad se ide u lov, kak se ide u lov? Kakav čovjek mora biti kad ide u lov? Čovjek prvo, kad se ide u lov, mora biti trijezan, ne smije biti pijan, jer treba dobro biti oprezan sa baratanjem, sa oružjem. Jer postoji mogućnost uz veliku pažnju da se dogodi neka nezgoda, a onda mi to sve izbjegavamo. Znate, i čovjek mora biti prvo, kad dolaziš na zborno mjesto, moraš imati dokumente s sobom. Kad imaš dokumente, onda moraš imati odjeću. Prema zakonu moraš biti reflektirajući prsluk, moraš biti pristojno, prikladno, odnosno obučen, da se ne smrzneš, da se ne namočiš i tako dalje. Tako da si siguran da lovnik koji raspolaže sa tim lovcima može komotno završiti lov i nema završetka lova dok svi lovci nisu na zbornom mjestu. Radi sigurnosti, jer lovnik ne može završiti dok nije su svi se javili na zborno mjesto gdje smo se trebali naći. Kad završi lov na tom zbornom mjestu, kakav je tam, postoji neka procedura? Onda kad se završi lov, onda je pozdrav divljači. Svi moramo imati šešire, odijelo, mislim radno odijelo u kojem smo bili lovačko, i onda se postrojimo, damo počast divljači i onda tek lovnik završi sa lovom. Kad je počast divljači bilo, i onda završi i to je to. Inače, sezona lova, je li traje cijelu godinu ili ima neko vrijeme kad je lovostaj? Imate lovostaj, zavisi na vrstu divljači. Na neku divljač je odstreljuje se sa lovostajem, odnosno odstreljuje se sa zakonom o lovu. Neka je zaštićena trajno, neka ide po lovostaju. Kad je lovostaj nema ostrela, kad počne sezona lova, onda ima ostrel na tu divljač. Odnosno, ta divljač mora biti, pa lovnik mora napraviti plan lova i prema planu lova i prema lovno-gospodarskoj osnovi on mora vršiti odstrel. Inače, još je jedna situacija koja je zanimljiva u lovstvu, to su krivolovci. Da li oni danas ih još uopće ima? Znamo da ih je nekad bilo dosta po Zagorju takozvanih rapšicara. Ovak, sad ću reći, nema više rapšicara u klasičnom smislu, kak je nekad bilo, jer se boje kamera. Mi smo postavili kamere i te kamere su kod tih različitih hranilica, a i na ulazima u šumu. Prema tome sad se rapšici malo više paze i sve manje ih je, jer nema svrhe kad se svaki može učlaniti lovačko društvo i može legalno ići u lov. Možemo reći pomalo neobično, žena, lovkinja. Brat, tata i stric lovci, i cijeli život zapravo hodam s njima i, kak bi rekli, iz korijena se ide i tak sam i ja krenula. Završili ste teče, baš ste pravi lovac? Da, prošle godine sam završila u Stubici.
Trofej imate kakav već odstrijeljen? Nemam. Za sad sam samo dvije lisice odstrijelila jer sam član društva tek od ove godine, od prvog mjeseca. I koliko vam zapravo znači to hodanje prirodom, pa možemo reći čuvanje prirode? Pa jako puno i jako je lijep osjećaj. Dok otiđete u prirodu, vratite se doma nekak ispunjenom dušom i razbišćrenom glavom, kako bi rekli kod nas. Inače, kad se tiče lovstva na području ne samo Zagorja, Varaždina, Međimurja, cijele Hrvatske, kakva je situacija? Pa evo, Hrvatski lovački savez ove godine obilježava 99 godina postojanja organiziranog hrvatskog lovstva. Evo, ovdje smo danas na 110 godina lovačkog društva Krapina, koja zaista evo, ima jedan vredan jubilej. Situacija je, moramo reći, sve bolja, sve se više ulaže u edukaciju, uzgoj divljači, znači sve one vidove lovstva koje su javnosti manje vidljive, jer nažalost još javnost uvijek misli da je lov isključivo samo lov divljači, a to je sve drugo, a najmanje lov divljači. Inače, što se tiče samog lovstva, lovni turizam je zapravo u porastu. Lovni turizam je u porastu, znači ponovo, mi bi se zapravo željeli vratiti one predratne brojke u vidu sitne divljači koja donosi najveći profit. Na visoku divljač tu je u porastu konstantno, znači taj lovni turizam, a mi želimo znači podići i ovu sitnu divljač. Inače, na području vaše županije kakva je situacija? Na području Varaždinske županije evo možemo reći da djelujemo preko 38 lovačkih društava, imamo 28 lovoštanika od lovačkih udruga koje evo moramo reći sad smo im sve opremili sa rasadnim komorama, ulažemo u njihov matični fond sitne divljači i zaista imamo veliku potporu županije u svim tim vidovima razvoja lovstva na području županije Varaždinske koje ujedno možemo reći i jedna koljevka hrvatskog lovstva još od grofova Bobel. Koliko zapravo lovci znače samoj županiji? Lovački savez i lovačka društva Krapinsko-zagorske županije jako puno znače prije svega u području očuvanja prirode, zaštite okoliša, odgovornog upravljanja prirodom, zaštite divljači, tako da Krapinsko-zagorska županija iz svog proračuna od sredstava lovozakupnine vraća sredstva upravo lovcima i lovačkim društvima. Moram napomenuti da imamo još jednu novinu. Ove godine u 12. mjesecu raspisujemo natječaj, odnosno javni poziv na koji se mogu javiti lovovlasnici koji zapravo mogu se javiti na tri mjere. Jedna je infrastruktura lovišta, druga mjera je zaštita divljači, a treća mjera je promocija lovstva. Pa to je još jedna mogućnost da se zaokruži ova priča podrške Krapinsko-zagorske županije, Lovačkom savezu, lovačkim društvima i na koncu očuvanju prirode i zaštiti divljači.